Pozdrav Lažovi, Rijeka 0, Hajduk 1 rezultat je jučerašnjeg 160. jadranskog derbija. Danas ćemo kratko prokomentirati ovu utakmicu, a najviše ćemo pričati o samom suđenju oko kojeg se digla velika frka, pa ćemo pokušati maksimalno argumentirano raspravljati o tome da li je bilo neke zavjere protiv Hajduka ili je sve ipak samo teorija zavjere. Kad se sve zbroji i oduzme, mislim da možemo reći da smo gledali pa zanimljiv derbi, pogotovo ako sve usporedimo sa gostovanjem Hajduka prije 18 dana na Rujevici. Obje ekipe istrčale su u 3-5-2 formaciji i što se tiče Rijeke možemo reći dosta očekivan sastav. U odnosu na naše predviđanje sastava u jučerašnjem videu, promašili smo jedino Štefulja umjesto Vukčevića na ljevom beku i Jatekea umjesto Menala u vrhu napada. Kod Hajduka, za mene malo iznenađujućih 3-5-2, pošto nije bilo Vuškovića, očekivalo se da ni Simić neće igrati, no Tramezani se odlučio za trojcu u zadnjoj liniji, vjerovatno zbog toga što je i u prošloj utakmici na Rujevici to funkcioniralo, pa zašto da nešto uopće i mijenja. Čolina izgleda nije mogao, pa je umjesto njega upao u sastav Ivan Dolček. Možda malo iznenađenje je i Tonio Teklić, jer je nekako logično bilo očekivati Atanasova, no kako god bilo, na kraju je dobro ispalo za Hajduk. Meni je ova utakmica bila posebno zanimljiva jer sam jedva čekao da vidim što će novo pridošli igrači u Hajduku pokazati na terenu. Startali su prvih 11 Marko Fossati i Marko Livaja, dok je Kaća Niklić tek kasnije ušao u igru. Ne znam da li ćete se složiti sa mnom, ali ako ćemo suditi po ovoj utakmici, mislim da možemo reći da je novi sportski direktor Hajduka Nikoličius pogodio ravno u sridu sa sva tri pojačanja, jer napokon su dovedeni igrači koji će u Hajduku činiti razliku, a ne da budu samo figure koje će se uklopiti u sivilo Hajduka. Mene osobno najviše je oduševio Kaća Niklić, od Livaje nismo previše vidjeli, ali asistirao je za pogodak, a i za Fossatija možemo reći da je dosta dobro odrađivao svoju ulogu u sredini terena. Hajduk je nakon prvih, hajmo reći prvih 5 minuta, prepustio loptu Rijeci i čekao na neke prilike iz kontri, no Rijeka svoju dominaciju nije baš koristila na najbolji mogući način i nismo imali prilike gledati baš previše šansi pred golom Kalinića, tako da ništa spektakularno se nije događalo, ajmo reći do neke 60. minute, kada Rožman iz igre vadi, čini mi se, ozlijeđenog Čerina i uvodi Roberta Murića, a 5 minuta prije toga umjesto Tonija Teklića ulazi i Kaća Niklić, te umjesto Nejašmića Stanko Jurić, i tu utakmica postaje onako malo napetija, malo otvorenija, i u 72. minuti vidjeli smo odličnu akciju Hajduka, dupli pas Kaća Niklića sa Livajom, Livaja dodaje Nairu i Nair hladnokrvno zabija za 1-0. Nećemo previše analizirati utakmicu jer nam je fokus na suđenju, pa se odmah bacamo i na, ajmo reći, tri sporne situacije oko koje se diže velika prašina. Dakle, 43. minuta, slobodan udarac za Hajduk, Fossati nabacuje direktno u ruke Nevistića kojem lopta ispada. Istovremeno Livaja je pokušao doći do te lopte koju je uhvatio na moment Nevistić, pa je tako i lijeva noga Livaje ostala ispriječena, to jest onemogućavala je Nevistića da ponovno dođe do lopte koja mu je ispala. Naravno, pojavio se tu Umut Nair, zabio je taj gol, ali sudac poništava vodstvo Hajduka zbog prekršaja na Nevistiću. Znam da se većina Hajdukovih navijača neće složiti s ovim, ali za mene je ovo realno prekršaj. Da je Livaja odmah povukao nogu, tada bi bilo sve čisto, ali je pitanje da li bi Nevistić uspio doći do te lopte. Riskiram čak i copyright strike da bi argumentirao ono o čemu pričam ovdje, i možete vidjeti na ovoj snimci, ako će vjerovatno biti smanjena, da Livaja ne da povlači svoju nogu, nego još jednom pokušava doći do lopte i na taj način spriječava Nevistića da je uhvati. Dakle, situacija broj 1, zavjere nema i po meni je realno sve čisto. 62. minuta, Kaća Niklić odličnom loptom pronalazi Naira koji zabija gol, međutim taj gol se poništava zbog očitog zaleđa Naira, i ovo uopće ne bi trebala biti sporna situacija, ali vidim da na jučerašnjem videu ima dosta komentara da je i to bila kao krađa, ali definitivno nije. Dakle, situacija broj 2, sve je čisto, nema sudačke pogreške. I na kraju imamo i treću spornu situaciju koja se dogodila u zadnjim sekundama utakmice. Dakle, u trećoj minuti sudačke nadoknade
Murić ulazi u 16 terac, prati ga Atanasov, slijedi pokušaj nabacivanja lopte za svoje suigrače, međutim lopta pogađa Ivana Dolčeka u ruku koja je u prirodnom položaju i ovdje nema nikakvog govora o najstrožoj kazni, međutim lopta se opet odbija prema Muriću koji će, možemo reći, prvi doći do te lopte, međutim Atanasov u pokušaju da izbije loptu prvo pogađa u nogu Murića, a onda i izbija samu loptu. Ja vjerujem da je to razlog što je sudac Batinić pokazao na bijelu točku. Znam da je tajming za ovu odluku totalno sranje, da su zadnje sekunde utakmice, ali na snimci se definitivno vidi da je Atanasov prije lopte pogodio Murića u nogu, jer vidite kako prije udarca u loptu Murićevo stopalo naglo ide prema gore i znači udarac je bio po lopti definitivno, ali je bio prije toga po nozi i mislim da tu nema stvarno ništa sporno, koliko god nama bilo jasno kako se raspušta i sastavlja nova sudačka komisija, mislim da su u ovoj utakmici suci svoj posao odradili poprilično korektno. Ne navijam ni za Hajduk ni za Rijeku i stvarno nemam razloga da natežem niti za jedne niti za druge, a bit ću iskren, u ovoj utakmici sam želio da Hajduk pobjedi iz samo jednog razloga, a to je da bi borba za četvrto mjesto postala puno uzbudljivija. Hajduk se ovom pobjedom približio Rijeci na samo 3 boda, a ima i utakmicu manje. Dakle, vrlo su realne šanse, pogotovo sada sa ovim novim pojačanjima, da bi Hajduk do kraja sezone mogao uhvatiti to četvrto mjesto. Odmah nakon utakmice trener Rijeke Simon Rožman podnio je ostavku koju je uprava Rijeke prihvatila, tako da Rijeka traži novog trenera, a jedno od najzanimljivijih imena koje se tu spominje je naravno Goran Tomić i bit će zanimljivo vidjeti da li će Tomić stvarno završiti na klupi Rijeke. Ja vjerujem, ako mu se ponudi taj posao, da će ga Tomić prihvatiti, pa ćemo vidjeti može li on nešto na brzinu preokrenuti u Rijeci, ali Rijeka, kao što sam rekao u jučerašnjem videu, ne izgleda baš dobro, ili bolje reći ne liči momentalno na sebe. Danas nas čekaju još dvije utakmice, Gorica Istra i Dinamo Slaven Belupo. Borba za opstanak, borba za Europu, u svakom slučaju trebale bi biti zanimljive utakmice. Ekipa, hvala vam što ste gledali ovaj video do kraja. Ako vam se svidio, podržite nas jednim lajkom, subscribeajte se na kanal ako već niste, možete nas zapratiti i na Instagramu @lažna9 i mi se vidimo vjerovatno sutra u novom videu, a do tada uživajte mi u ostatku dana i lijep pozdrav. Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj, sudac, kraj, inako ne zna di ću sa sobom. Ovo nije predbacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbijte diskoteku, razbijte hotel, Dinamo ja ćemo sve platiti. Let's go, Derek.